na temu, nikako drugačije rečeno nego mega pljačke koju provodi Vlada Andreja Plenkovića nad hrvatskim narodom i hrvatskom državom, sada već možemo reći u kontinuitetu. Okviri, omjeri ove pljačke su naprosto zaprepašćujući. Milijardu kuna zamračiti na ovakav način, toliko ludo, nemaštovito, maliciozno, bahato, je nešto što ne možemo nazvati pokušajem koji se eto rodio preko jedne noći, koji je došao sam po sebi. Prije svega o njemu moramo razmišljati kao o jednom mentalnom sklopu koji je očigledno predugo na vlasti, o jednom načinu razmišljanja gdje je na tragu one gospodina Plenkovića mogu kako hoću i pri tome mi nitko ne može ništa. Kada govorimo i to prvo da, volio bih to prvo istaknuti, kad govorimo o ovih milijardu kuna dakle uslijed rata, kada netko dobiva plin po 19 eura, a prodaje ga po 210 eura, za mene je to ratni zločin, naravno u domeni ratnog profiterstva. Kako bi našim građanima objasnili o čem se radi, dakle to je iznos koji vrijedi poput polovine Pelješkog mosta, to je iznos koji na ovaj današnji broj umirovljenika u državi znači da je taj gospodin koji je član Hrvatske demokratske zajednice zajedno sa direktoricom PIS-a uvukao ruku u džep svakog našeg umirovljenika i izvukao danas 1000 kuna iz njega. To je iznos koji na, po današnjim podacima, broj novorođene djece u Hrvatskoj, svako od njih je ostalo bez 27.000 kuna jer su kriminalci i lopovi izvukli iz njihovih džepova i ugrozili njihovu budućnost. To je, ukoliko ćemo pričati o zrakoplovima i vojsci, to su vam nova dva američka F-35 na hrvatskom mjestu. Tko je to napravio? Kažu šesta razina unutar HDZ-a. Zašto su to napravili? Pa vrlo jednostavno. Zato što je to stranka koja ima pravomoćnu presudu od koje je predsjednik HDZ-a i premijer, odnosno predsjednik hrvatske vlade, oprao ruke i rekao to je neki drugi HDZ, to nije njegov HDZ. To je iz jednog jednostavnog razloga što smo imali jednako vrijednu, dakle govorimo o milijardama kuna zamračenih i ukradenih ovom narodu i ovoj državi na aferi vjetroelektrane, gospođi Rimac, također članici HDZ-a. Nakon toga imate aferu software ministrice regionalnog razvoja Gabriele Žalac, osobe koju je isključivo Andrej Plenković gurao, štitio i dan danas štiti. Nakon toga imate aferu JANAF gdje su bili potrebni uređaji za brojanje novca, koliko su nam novca izvukli. Ako neko misli još uvijek nakon ovog svega da je HDZ Andreja Plenkovića domoljuban, da je dao za ovu državu, taj doista ima problema sa realnom prosudbom. Pa ću se spustiti još korak niže, iako mi nije u običaju, samo ukoliko imate takvih dvojbi, ubola me vijest iz medija prije neki dan, radilo se o otpremnini direktora zračne luke Dubrovnik, koji je to slučajno brat Dubravke Šuljice. Ukoliko i dalje mislite da se slučajno u ovoj državi događaju stvari samo u Vukovaru ili Vinkovcima, jer vidjeli smo što je napravio i kako se ponašaju i tamo lokalni šerifi. Znate ko je zamjenik direktora zračne luke Dubrovnik? Šogor Andreja Plenkovića, rođeni brat njegove žene. Jer stvarno netko može staviti ove premise koje sam rekao, a volio bih da ih bilo tko ospori, međutim neće ih osporiti, nitko ih ne može osporiti, jer su istinite i neka kaže da voli Hrvatsku.
Ne, gospodo, vi ne volite Hrvatsku. Hrvatska bez vas je moderna, napredna zemlja, jaka, u kojoj ima dovoljno sredstava za sve. Vas, međutim, zadovoljiti vaše apetite ne može nitko. Tragedija. Najgore što ovaj... Znate šta najgore? Što ovaj sustav, a na tu putom mislim i na tu gospođu, i od poštenih ljudi na to je tragedija.